Neki ljudi su po prirodi skloni klonulosti, očaju, deprimiranosti, depresiji. Međutim, u većini slučajeva taj problem ima svoje uzroke na čijem otklanjanju treba poraditi. Osnovni uzrok i razlog koji čovjeka vodi u očaj i beznađe jeste pogrešno vjerovanje i neznanje. Onaj ko pogrešno vjeruje u smisao i suštinu života na ovome svijetu, ne poznaje svoga usviženog gospodara i ne vjeruje ili slabo vjeruje u ahiret, već ima temelje na kojima se gradi očaj i beznađe. Ako tome još dodamo manjak strpljenja i druženje s ljudima koji su deprimirani, koji na sve gledaju crno i koji ne ostavljaju prostora za nadu i rješenje problema, onda imamo skoro sve uzroke koji čovjeka neminovno vode u stanje očaja i depresije. Spoznaja suštine i cilja života na ovome svijetu ne ostavlja prostora očaju i beznađu. Onaj ko je shvatio da je život na ovom svijetu iskušenje i da nas je gospodar svjetova stvorio i stavio na ovaj svijet da nas iskuša ko će bolje postupati i da ovaj svijet nije vječan, nego je prolazan i da je gospodar svjetova stvorio drugi svijet koji je bolji, koji je vječan i na kome se nećemo ni sjećati problema i iskušenja koja smo prolazili na ovom svijetu. Naši stresovi i naši problemi i sve ono što nas zaokuplja na ovom svijetu, na budućem svijetu neće biti ni pomena vrijedno. Kako poslanik alejhi salatu vesselam spominje u hadisu, kada Allah dželešanu uvede u džennet čovjeka koji je najteže proživio ovaj svijet, živio je najtežim okolnostima, Allah dželešanu će ga samo, kako se bukvalno u hadisu kaže, umočiti u džennet, spustiti jedan tren u džennet i izvaditi. I upitati ga, robe moj, jesi li ikad u životu vidio ikakvu tegobu? Je li ti ikad u životu bilo teško? Pa će reći gospodaru, ne, nikad, nikakvu tegobu nisam vidio. Od jednog trena u džennetu zaboravit će sve probleme koje je imao u životu na ovom svijetu. S jedne strane, s druge strane, onaj koji je spoznao Allah dželešanu, plemenitog gospodara, sveznajućeg, milostivog, mudrog, onoga koji skrbljuje, koji se o svojim robovima brine i svoju milost ukazuje, onaj ko tako Allah dželešanu vjeruje i koga iskreno spoznao, ne može doći u stanje beznađa i očaja.